Poštovani gledatelji, dobar dan i dalje smo u Rovinju. Javljamo se s Weekend Media Festivala. U našem studiju drago mi je da mogu pozdraviti akademika Igora Rudana. Dobar dan i dobar dan. Došli. Hvala na pozivu. I tu je i komunikacijski stručnjak i profesor Božo Skoko. Dobar dan i vama. Hvala lijepa, lijepi pozdrav. Gospodine Skoko, počet ćemo od vas. Jučer ste sudjelovali, odnosno moderirali jedan jako zanimljiv panel Made in Croatia. Dajte malo za naše gledatelje koji nisu bili u mogućnosti to pogledati. Po čemu je po vama Hrvatska danas brend u svijetu? Pa prvo bih rekao po čemu je Hrvatska prepoznatljiva. Prepoznatljiva je prije svega kao turistička destinacija, kao lijepa zemlja. I ako pogledamo čak nekakve indekse koji mjere tu popularnost, Hrvatska je među stvarno svjetskim velesilama. Ima jedan indeks koji se zove Bloom Consulting, koji je Hrvatsku svrstao na 10. mjesto najjačih turističkih brendova u Europi. Dakle, ispred smo Irske, Nizozemske, Norveške, Švedske, niza država. Znači, Hrvatska vrijedi zapravo kao brend. Kao brend u turizmu. Na svjetskoj razini smo među top 20 najpopularnijih država. Međutim, ako pogledamo neke druge adute, kako je Hrvatska percipirana kao gospodarski brend, kao znanstveni brend, kao kulturni brend, koliko znaju naše velikane, koliko poznaju naš način života, tu sada imamo problem. Što znači da nismo ispričali cjelovitu priču. Već 30 godina mi imamo razvijenu turističku promociju, predstavljamo se kao lijepa turistička destinacija, to je zaživjelo. Međutim, nedovoljno smo pričali o drugim segmentima. A bojim se da ni doma nemamo previše konsenzusa onom identitetskom pitanju tko smo, što smo, po čemu bismo htjeli biti prepoznatljivi u svijetu i slično. I baš zbog toga jučer smo imali okrugli stol na kojem smo razgovarali o različitim aspektima što je to najbolje što Hrvatska ima, što je to suvremeni hrvatski identitet i kako bismo to trebali predstaviti svijetu. Evo, gospodine Rudan, rekli smo, dakle, između ostalog da smo i mlada država, 30 godina samo zapravo. S obzirom na tu činjenicu, je li zapravo ipak napravljeno i puno u tih 30 godina? Prije 30 godina se u Hrvatskoj znalo manje znatno nego danas. Evo, ja sam se sa velikim veseljem odazvao gospodinu Skoki. On već toliko dugo i kvalitetno i stručno i znanstveno radi na promicanju Hrvatske da mi je bilo drago da mogu ja pokušati doprinijeti tim njegovim promišljanjima i pokušati odgovoriti na to vaše pitanje. I kad znanstveniku postavite pitanje kako brendirati jednu državu, je li jedna država dobro brendirana, onda mi počnemo promišljati o tome jako sustavno, sistematski. Znači, počnemo razmišljati o svih 8 milijardi ljudi u svijetu i kako su oni grupirani u države. I onda prvo što vam padne u oči, ako ste puno putovali i vidjeli svijeta, da postoje jako puno i etničkih skupina i naroda koji nemaju svoje države. I onda se pitate mogu li oni sebe nekako brendirati, krenete od toga. I onda shvatite da recimo australski aboriđini su jako poznati kroz onu svoju umjetnost. Jeli? A Kurdi recimo su poznati kroz svoje kurdske restorane po cijelom svijetu. I onda shvatite da čak i takvi narodi bez država i etničke skupine se mogu brendirati globalni posad po nečemu dosta poznati, iako državu nemaju. Međutim, očito je to puno, puno, puno teže. Prema tome, mi Hrvati kao narod moramo biti silno sretni da sada imamo i državu, koja je naravno država i svih drugih građana Hrvatske, i da se svi zajedno sada možemo brendirati, koristiti to što imamo državu kao mogućnost da druge države upozorimo na svoje postojanje i sve što je dobro kod nas. To je velika, velika stvar na koju svi moramo biti svjesni. Jer mi se uzimamo zdravo za gotovo. Mi je sada uzimamo nakon 30 godina zdravo za gotovo. Međutim, sjetimo se koliko je bilo lako brendirati Hrvatsku i to da si Hrvat prije 91. godine. Ja bih rekao silno. Vi živite vani, u inozemstvu, radite. Po čemu smo najprepoznatljivi? Šta evo vaši kolege kažu zapravo kad vi kažete da ste iz Hrvatske? Pa evo, kroz ovaj primjer ovih aboriđena i tako dalje, polako sam vam počeo davati jedno određeno razumijevanje kako se uopće razmišlja o nekoj drugoj državi iz pozicije neke vanjske države kao o brendu. I svih tih 200 država zapravo prati kako pojedine države po svijetu pokušavaju odgovoriti na neke univerzalno poželjne stvari. Znači, univerzalno poželjno je da imate veliki ekonomski rast i onda se gleda koje su to države s najvećim ekonomskim rastom. Naravno, najveće države, Indija ili Kina, one su brend samim time što postoje ti ljudi jer ih su velike, ne možete ih ignorirati. Onda se možete zapitati kao znanstvenik, a mogu li neke vrlo male države biti
ogroman brend, puno veći od onoga od svojeg samog stanovništva. I onda shvatite da Singapur, da Ujedinjeni Arapski Emirati, Katar su se strahovito uspjeli brendirati, iako su to vrlo male države. Po čemu? Po tome što su u stvarima koje su univerzalno poželjne, oni uspjeli dati rješenja koje sad drugi nastoje kopirati jer su bolji od njih. I oni sustavno žele biti bolji od svih drugih u tim stvarima. Znači, ekonomski rast, arhitektura, onda sve što možete pomisliti kad pomislite na Dubai, fantastične aviokompanije, velebni, lijepi aerodromi, znači ono što će milijuni ljudi vidjeti o njima. I onda shvatite da postoji zapravo ta neka logika brendiranja države, da vi morate naći stvari koje su univerzalna ljudska potreba i za cijelo čovječanstvo ih pokušate riješiti na neki bolji način i samim time postajete brend. I onda shvatite da je to zapravo doista pravilo. Njemačka i Japan su brend zato što ljudima univerzalno trebaju automobili, oni proizvode najbolje možda automobile. Onda, ne znam, Finska je postala brend zahvaljujući Nokia i kad su imali mobitele koji su postali jedna univerzalna potreba, pa onda kada to više nisu bili najbolji mobiteli, te snaga tog brenda je pala. Ovo IKEA mi je zanimljivo. Da. Može li Hrvatska postati onda, evo, gospodine Skoku, poznata i prepoznata po, na primjer, našem, dakle, ovaj, slučaju, dakle, kod nas se počinju također proizvoditi automobili, Rimac radi čuda. Njemačka ima, što se kaže, BMW, ima Mercedes, ali prelazi se na neke nove tehnologije. Jel tu može biti naša prednost, naša šansa zapravo? Dakle, sigurno. Da iskoristimo tu našu pamet, ajmo reći. Sigurno da može. Nedavno jedan njemački magazin imao odličnu reportažu o uspjehu Mate Rimca i njegove industrije i onda su u samome tekstu rekli kako to da mala Hrvatska koja nikada ne imala tradicije automobilske industrije, pa čak ni u Jugoslaviji, osim zastave u Kragujevcu, uspjeva napraviti takvo čudo. A onda dodaju u toj reportaži, ali nemojmo zaboraviti da 200 km udaljeno južnije od Mate Rimca je rođen Nikola Tesla. I onda povezuju to hrvatsku inovativnost. Recimo, to je sjajna priča. Da konačno počinjemo dokazivati svijetu da nismo samo lijepa zemlja, već da imamo inovativne, kreativne ljude. Tu imamo Rimca, tu imamo niz mladih informatičara, tu imamo uspješne informatičke tvrtke koje su već prepoznate u svijetu od Infobipa, Nanobita. I tu pokazujemo tu našu inovativnost. Dakle, imidži se mijenjaju, svaka država pokazuje neke nove adute. Evo, ja često volim uzimati primjer Estonije. Estonija je bila dugo percipirana kao postsovjetska baltička država. Međutim, oni su zadnjih 20 godina napravili čudo što se tiče razvoja, prije svega digitalizacije. I oni su danas evropski prvak po digitalizaciji, imaju 99% svih javnih usluga digitalizirano. I istraživanja pokazuju da se Estoniju više ne percipira kao postsovjetsku republiku, već kao skandinavsku zemlju. Dakle, svaka država unosi neke nove adute i priča priču o sebi. I sigurno da Hrvatska tu ima odlične adute, jer mi smo do sada zanemarili tu komponentu, a to je da imamo sjajne ljude koji su davali kroz povijest doprinose svjetskoj civilizaciji, a imamo ih i danas. I s tim u svezi ima jedan dobar indeks od Bread Finance-a, indeks meke moći država, i oni su za prošlu godinu mjerili kako Hrvatska stoji. Mi smo tu relativno dobro stajali po nizu parametara. Međutim, ono gdje su nas posebno istaknuli, a što je prošlo prilično nezamijećeno u našoj javnosti, a to je da su kvalitetu i vrijednosti naših ljudi pozicionirali na 37. mjesto od 200 država svijeta i tu smo zadržali rejting u odnosu na prethodne godine. Ovo mi je zanimljivo. Profesor Rudan, vi ste, evo, uspješni akademik ste, radite, dakle, u znanosti, cijeni vas se jako vani. Doma nailazite na niz kritika, dobro, takva je tema zapravo koja je podijelila javnost, ali jel bi se složili možda da kod ono što se kaže, kod kuće se možda najteže na neki način prođe više, jeste možda došli do toga da se više cijeni zapravo ljude u inozemstvu nego kod kuće? Pa dobro, pa znamo da niko nije prorok u vlastitoj kući, a ovo je sad još jedna posebna situacija gdje smo mi epidemiolozi od samog početka znali što nas čeka, znate. Jer epidemiolozi, kada dođe epidemija, ako dobro odrade svoj posao, ako preventivno spriječe širenje zaraze i spase živote ljudi, ljudi će onda im zamjeriti, jer neće im se činiti da je opasnosti uopće bilo, pa će im zamjeriti što su se uopće morali gnjaviti s nekakvim mjerama. A ako ne odrade svoj posao
dobro, onda će se epidemija jako raširiti, bit će mrtvih, pa će se usporediti s nekom susjednom zemljom gdje su bile mjere, onda će reći da nismo znali odraditi svoj posao kako treba. Tako da kad počne epidemija, epidemiolozi znaju da su oni u izgubljenoj poziciji, samo je pitanje što će prevagati javno mnijenje, da smo pretjerali ili da nismo dovoljno dobro napravili svoj posao. Eto, a i vidite kako se... Ali mislite da su naši ljudi koji odu vani rade, da bolje puno prođu vani? Teško je to reći, znate. Ja sam siguran u jednu stvar, a to je da pojedinci također razmišljaju o onoj formuli nekakvoj, mogu biti veliki brend neke nacije i naroda, jer ako se sjećate, znači rekli smo, ako uspijete za velik broj ljudi riješiti nekakav problem, onda ćete svakako brendirati i sebe i svoju državu. I sad vidite, recimo, ne samo da to brendiranje ide kroz one proizvode o kojima smo govorili, gdje Rimac automobili zbilja mogu postati jedan strahovit brend Hrvatske kao proizvod, nego to se svakako može događati i kroz individualne napore, jer tu postoje, naravno, osim turizma u kojem mi znamo da desetke miliona ljudi privlačimo, postoje i industrija zabave. Što znači, recimo, evo Goran Višnjić kao glumac ili tu Čelos kao muzičari ili Goran Ivanišević kao sportaš, to su bili strašni brendovi, Maksim Mrvica. To su strašni brendovi bili Hrvatske za koji su doslovce znali deseci milijuna ljudi. Pitanje je imali nečega što stotine milijuna ljudi možda vani znaju o Hrvatskoj. Ja vjerujem da je turistički Hrvatska prepoznata doslovce sad već među stotinama milijuna ljudi, a među milijardu ljudi, znači onaj najviši neki mogući na svijetu nivo da budemo prepoznati. Ja mislim da smo tu uspjeli biti prepoznati zahvaljujući Zlatku Daliću i Čiri Blaževiću i njihovim nogometnim reprezentacijama. Znači, mislim da smo tu jedino u 30 godina gdje smo doista milijardi ljudi se nametnuli kao nešto pozitivno kroz sport i mislim da je to do sada bio naš najveći uspjeh brendiranja naše države kada se gleda objektivno, matematički i znanstveno. Znači, najveći broj ljudi je dosegnut i čuo za Hrvatske, doznao Hrvatske kroz njene sportske uspjehe i to posebno u nogometu. Evo, i tako se može razmišljati. Znači, kada me pitate, s time sam, ja mislim, odgovorio na dva vaša pitanja, što smo u 30 godina napravili dobro da se brendiramo i kako vani nas doživljavaju. Znate, svijet je jako velik, 8 milijardi ljudi, tek je svaki 2000-ti Hrvat. Znači, da bismo mi bili puno veći brend nego što nas ima, a vrlo smo mali u svjetskim razmjerima, moramo napraviti nešto nevjerojatno i što će odjeknuti među doslovce milijardu ljudi ili barem stotinama miliona. I vidite kako je teško to doseći, može se na prste jedne ruke zapravo nabrojati uspjesi Hrvatske na tim razinama. Tako da mi možda možemo imati jedan dojam unutar naših granica o tome koliko neko vrijedi ili ne vrijedi, ali svijet je puno, puno veći od Hrvatske i on je tu sudac i tu se vrlo lako onda vidi ko je dopro i pronio nešto dobro Hrvatskoj među desecima milijuna, stotinama milijuna ili milijardi ljudi. Ne može nitko izmisliti da je utjecao na milijardu ljudi ako nije. Tako je. Gospodine Skoko, sve više zemalja na neki način brendira svoj način života. Do jučer je, de facto su se svi divili, ne znam, američkom načinu života, kopirali da htjeli na taj način živjeti. Sad se to sve nekako preselilo u Europu, smatra se da je Europa najbolje što imamo. Nije idealna, ali nešto najbolje na svijetu što postoji. Taj skandinavski način života je tu možda iskočio u prvi plan. Može li Hrvatska tu, na primjer, nešto napraviti? Mi svi volimo misliti da živimo u zemlji u kojoj je zapravo ugodno i lijepo zaživjeti. Imamo tu neku ravnotežu, taj balans između rada, slobodnog vremena. Može li Hrvatska brendirati svoj način života? Sigurno. I što bi to bilo uopće kad bi se išlo brendirati? Da, sigurno da da. Recimo, svojedobno sam radio s jednim prijateljem iz Danske komparativnu analizu danskog načina života i hrvatskog načina života i složili smo se s time da Hrvatska ima daleko bolje adute od klime, gastronomije, uravnoteženosti privatnog i poslovnog, te gostoljubivosti, otvorenosti, pa čak i onog našeg čašćenja, ispijanja kava. Mi imamo daleko više aduta, ali oni bolje su uspjeli brendirati svoj način života. I iza toga je jedan sustav, recimo iza danskoga Higea imate institut za proučavanje sreće, imate niz institucija koji radi na tome i naravno nije onda čudo što je to pozitivno zarazilo svijet i što se ljudi furaju na danski način života. Međutim, kada vidite kako stranci razmišljaju, sjećam se, mislim da je otad
prošlo već 20 godina, da je jedan američki profesor bio na Fulbrightovoj stipendiji u Hrvatskoj i nakon što je proveo nekoliko mjeseci, mi smo ga odveli na večeru na Fakultetu političkih znanosti i pitali smo i profesore, a bavio se brendiranjem, obišli ste cijelu Hrvatsku, šta je to što vam se najviše svidjelo? Mi smo mislili sad će on izvući Adu Dubrovnika ili nešto, on je rekao, vaš lifestyle. To je najbolje što imate. Onda smo mi bili u čudu. Mi smo bili u čudu, on je rekao, pa gle, vi uvijek imate vremena jedni za druge. Uvijek se možete osloniti, svi su gostoljubivi, svi časte, ne možeš platiti u kafiću, svi imaju vremena kao ispijanje kava na zagrebačkim terasama, to je najbolja antistresna terapija koju sam vidio. Vi se zdravo hranite, jedete organsku hranu, imate super klimu, hoćete na more, to vam je sat vremena, hoćete u Pariz sat i pol, hoćete na planinu, to vam je pola sata. Toliko imate bogatstva da vi uživate u njemu, a niste svjesni da uživamo. I onda smo mi počeli razmišljati o tome, jer to se nama podrazumijeva. Međutim, kada stranac dođe i vidi sve te naše prednosti, on ih doživljava kao luksuz. Prema tome, mi ih prvo moramo posvijestiti doma i onda ih moramo znati i iskomunicirati svijetu. Recimo, to su napravili Danci, Šveđani. Zašto mi to ne napravimo, na primjer? Jel naša vlada zapravo dovoljno ne prepoznaje kao nešto što može biti takako velik poticaj zapravo da što više ljudi dolazi u Hrvatsku da je na što Ja mislim da su tu dva problema. Prvi je taj što mi nemamo tako jaku samosvijest kao što imaju Skandinavci, pa sve što je naše je bez veze, a sve što dolazi izvana je super, to je jedna stvar. Druga stvar je sigurno što institucije pojedine nisu gurale način života u cjelokupnu našu promociju, iako ima pomaka, recimo u Hrvatskoj turističkoj zajednici, oni sve više prepoznaju i taj način života, pa ga onda ugrađujemo u turističku promociju zajedno sa gastronomijom, kulturom. I mislim da će u godinama koje dolaze morati se više poraditi na tome, jer to je nešto što privlači, to je nešto što plijeni. I na koncu konca, ako vidimo ove nove digitalne nomade koji dolaze u Hrvatsku u doba pandemije, ako vidimo isto tako strane diplomate ili menadžere koji nakon svoga mandata ne žele se vratiti doma, već žele živjeti ovdje, i kad ih pitamo zašto, pa zbog načina života. I s druge strane, dodamo tog načinu života i kvalitetu života. Imamo dobro zdravstvo, imamo dobro školstvo, imamo dostupne usluge. Mi se uvijek žalimo na birokraciju, ali ako se pogledaju svi ti benefiti i besplatno svega toga, onda ljudi to na neki način kompenziraju. Tako da Hrvatska je idealno mjesto za život. Ako imate od čega živjeti, naravno, jer pruža sve te uvjete i kvalitetu i mislim da bi se malo... Da nije ni skupa za život. Nije. Ono, kvaliteta, vrijednost za novac. To je važno, tako da bismo mogli taj segment jako dobro iskomunicirati. Tim više, potpuno ste u pravu kada ste rekli, američki način života je na zalazu. To više nije nešto što fascinira svijet. Sada se budi taj evropski način života i tu su Skandinavci nekako uzeli primat, zato što su brzo djelovali, međutim ovaj naš mješavina mediteranskog i srednjoevropskog, mislim da je dobitna kombinacija sa detaljima balkanskog i mislim da može biti dobitna kombinacija. Da. Gospodine Rudan, vi ste se jučer malo našali na panelu da bi mi mogli brendirati naše uhljebljivanje, korupciju. Ne korupciju, nisam rekao. Dobro, ali ima i toga kod nas, koliko hoćete. A svakdje ima korupcije, znate, korupciju ne, da. Ali... Imamo 2 miliona, barem izbornika, 2 miliona epidemiologa trenutno. Mislim, malo šalu na stranu, ali ima i tih negativnih, hajmo reći, pojavnosti. Koliko to zapravo po vama utječe na neki način na sliku o jednoj državi? Ovako, svako ima korupciju, prema tome nisam ja nigdje nikad rekao da bi brendirao korupciju, to ne pada mi na pamet. Ja sam najbolje vidio u Africi, Južnoj Americi i svim tim zemljama u razvoju što znači. A dobro, to ako mislimo da je uhljebljivanje jedan oblik korupcije. To ovako, sad ću vam objasniti otkud to dolazi. Znači, ovo što je rekao gospodin Skoko, idemo se opet pokušati vratiti na znanstveni pogled na cijelu tu priču, i ono što sam rekao da zapravo ako vi uspijete prepoznati neku univerzalnu ljudsku potrebu i ako uspijete naći za nju adekvatno nekakvo rješenje, da ćete sigurno postati brand. I to da se može čak dogoditi i kroz pojedince, recimo Elon Musk sa svojim inovacijama je sad postao brand i za Južnu Afriku kao što i za Ameriku, a ovo dvoje turskih znanstvenika koji su sada dali cjepivo svijetu trenutku potrebe za time su i Njemačku i Tursku zemlju svog podrijetla brendirali.
I čak i ovaj znači način života je jedna univerzalna ljudska potreba. Znači univerzalna ljudska potreba je da se živi život u određenoj ravnoteži, a ne život koji vodi u nezdravlje i neravnotežu. Također i odgoj djece je jedna univerzalna ljudska potreba. I sad vi vidite da se čak i te stvari mogu brendirati i biti dobre za države. Znači Danska sada promovira danski odgoj djece, Finska promovira školstvo svoje kao najbolji pristup školovanju djece. To su neki inovativni pristupi koje sad gledaju hoće li se uhvatiti u cijelom svijetu. Znači, vi možete brendirati čak i lifestyle neke države, čak jer to su sve, opet kažem, univerzalne ljudske potrebe i nismo mi tu na zemlji kao čovječanstvo se pojavili sa nekakvim uputama kako mi moramo živjeti. Mi tu pokušavamo preživljavati i svatko od 200 država, možda i dobro da ih ima 200 da smo rascijepkani, jer onda postoji jedna pozitivna konkurencija među njima gdje svako pokušava iznaći nekakva rješenja koja onda drugi gledaju i kada se neko zatekne sustavno na dnu, a drugi se zateknu na vrhu, onda ipak treba gledati one koji imaju najbolja rješenja. I vjerujem da tu Hrvatska doista također ima veliku priliku. Mene recimo, kad se sjetim Hrvatske, uvijek se sjetim fantastične hrane ovdje. Ovdje se jede nevjerojatno dobro i čudno mi je kako hrvatski restorani po cijelom svijetu nisu zaživjeli. Oni bi mogli nevjerojatno brendirati hrvatsku hranu, prehrana je univerzalna ljudska potreba. Vina naša, jeli, maslinovo ulje, svi mogući dodaci hrani, to su nevjerojatne prilike da se brendira Hrvatska, da se kupuje hrvatske stvari u samoposluživanjima. Tako je. A što se našeg načina života tiče, mi znamo da Dalmatinci imaju svoju fjaku, uhljebljivanje je jedan oblik, ovako malo u šali, zapravo sigurnosti radnog mjesta koji vam se izgubio. Ljudi kod nas nisu ni približno, ja mislim, svjesni da u Velikoj Britaniji ili Francuskoj ili drugdje ili Njemačkoj da 80% ljudi radi u privatnom sektoru i nemaju baš nikakav sigurnost hoće li za mjesec dana biti na poslu ili neće ako nešto krene krivo ili ako nešto loše se i nepredviđeno dogodi. A ovdje, eto, nekako, na neki način, još uvijek jako puno ljudi ima veliku, veliku sigurnost tog svog radnog mjesta, a to je strašno važno za osobno zdravlje i za planiranje dugoročno i općenito. Znate, cijela ta nesigurnost je velika i neizvjesnost je ono što ljude unutra izgleda, izgara. To je najgore. Jeste vi mislite vratiti jednog dana, što se kaže, u mirovinu? Joj, daleko mi je još razmišljati. Nažalost, za mirovinu toliko posla imam, a još sad je i pandemija, to je točno. Već vas jedam u mirovinu, pa... Ne, a volio bih, volio bih vrlo... Sigurno razmišljate. Vrlo bih ja rado, dakle, vrlo bih ja rado u nekom trenutku se umirovio, samo bojim se da je sad toliko posla na sve strane, još pandemija, povrh toga da neće to moći biti tako skoro. Ali, kada bih razmišljao o mirovini, sigurno bih razmišljao o mirovini u Hrvatskoj. Teško mi je zamisliti ljepše mjesto na svijetu i, znate, ja sam Dalmatinac, podrijetlom sa Hvara, mama mi je Primorka i uzimao sam kao dijete zdravo za gotovo ovo Rovinj, Dubrovnik, Hvar i ovakve prekrasne pisare. Meni je to bilo normalno, odrastao sam s tim, bio sam po nekoliko mjeseci na moru kao dijete. Tek kad sam obišao cijeli svijet puno puta u svom profesionalnom radu, tek onda vi možete shvatiti koliko je neuobičajeno lijep život ovdje i koliko ovo nevjerojatno lijepo. Koliko ovo. Dakle, ja stvarno bih se sad morao duboko zamisliti da uopće nešto približno toliko lijepo kao što je ova naša obala negdje na svijetu da jasno, sam vidio. Da. Opet bih rekla, uzimamo to sve zdravo za gotovo. Gospodine Skoko, stiže nam euro. O tome isto bilo nešto riječi jučer na panelu. Birala je cijela Hrvatska zapravo što će biti na tim kovanicama. Novac je na neki način isto nekakav pokazatelj kad dođete u neku zemlju, dakle nešto govori o toj zemlji. Na kraju se izabralo dakle i to da bude Nikola Tesla ipak na kovanici. Koliko je to zapravo, evo, dobro što se otišlo da. U smjeru? Da, pa mi vrlo često kad govorimo o uvođenju eura, govorimo o nečemu kao što će Europa nam nametnuti. Međutim, ja bih okrenuo priču i rekao da euro postaje i hrvatska valuta. I to možda na najbolji simboličan način se pokazuje tako što nam je dopušteno da uvrstimo svoje motive na kovanice eura. I mislim da je cjelokupna procedura oko tog izbora bila dosta metodički i onako dobro posložena, pa reći ću i demokratična.
Uostalom, to je dokazala činjenica da su Hrvati masovno glasovali za Nikolu Teslu da se pojavi na kovanicama i tako da mi je drago da je Tesla kao jedan od naših najpoznatijih velikana na koji su naši građani iznimno ponosni završio na kovanicama eura. I to pokazuje da su Hrvati ponosni na Teslu, da su svjesni da je on rođen ovdje, da se školovao ovdje, da je se uvijek vraćao svojoj domovini i bio ponosan na nju. I na taj način će se sigurno još više povezivati Hrvatska sa Teslom kao njegova domovina. S druge strane, i ostali motivi, hrvatski kvadratići će se pojavljivati na svim kovanicama, pa onda ne znamo od karte Hrvatske, odnosno tih naših granica. Hrvatska ima neobičan oblik, mnogi je poistovjećuju sa pticom, neki sa zmajem, ali i to je nešto po čemu možemo postati prepoznatljivi. Kuna će nastaviti živjeti, evo moramo ukinuti valutu, ali će kuna nastaviti živjeti, imat će veću vrijednost. Pardon, sada na kovanici, tako da će svijet upoznavati nas i preko eura. To su, recimo, sve nositelji identiteta koji nismo svjesni, kao poštanske marke. Mi iz svjetske države smo upoznavali preko tog malog komedića papira koji simboliziraju suverenitet, tako će sada kad neko bude plaćao na nekom udaljenom kraju svijeta, vidjeti neku neobičnu kovanicu i pogledati pisaće Croatia. Tako da i to pridonosi tom jednom mozaiku hrvatske promocije, odnosno jačanju identiteta. Gospodine Rudan, za kraj, iskoristit ću priliku što ste nam ipak gost, pandemija i dalje divlja, tu se baš ne spominje riječ korona i pandemija, naravno žele svi naravno uživati, svi su iskorišteni zapravo i cijepivo i činjenica da je jako puno ljudi cijepljeno i svi tu imaju covid potvrde. Međutim, što kažete evo na učinjenicu da smo malo više od 50% procijepili stanovništvo, da smo među najlošijim zemljama u Europi, u Europskoj uniji. Vi ćete vidjeti, po tom se ne možemo baš dobro brandirati. Vi ćete vidjeti i u mojim knjigama koje sam još pisao i prije pandemije, 2017. i 2018. i 2019. i svim mojim intervjuima prije pandemije koje su išli kroz medije 3-4 godine, da sam ja stalno naglašavao zabrinutost da čovječanstvo ne krene unatrag, jer da nije, mnogi misle da je nama svima zadano da stalno idemo unaprijed, međutim, gledano kroz povijest, bilo je razdoblja kada su civilizacije rasle i onda je bilo razdoblja nazadovanja. Barbarstva su to tada zvali, jeli? Pa onda opet napredovanja, pa onda opet nazadovanja. Pa su onda se stvarali filozofi, knjige, knjižnice, pa su onda došli drugi koji su to palili i onda zamjenjivali to sa nekakvim svojim idejama i tako. Znači, nije nama kao čovječanstvu zadano unaprijed da ćemo mi morati stalno napredovati, a ono što sam ja prepoznao još i prije pandemije i stalno to naglašavao je da mi se čini da nerazumijevanje ljudi oko vrijednosti cijepljenja i kakvo je to nevjerojatno medicinsko dostignuće i to širenje nekakve sumnje u cjepivo da će biti strašno opasna stvar. Pojavi li se opet jedna pandemija, pojavit će se sigurno, jer mi smo, kada vi gledate kroz ljudsku povijest, pa to je svakih par desetljeća bi nešto bilo. I to je tako, a sad će biti sve češće zbog niza razloga. Zadiremo u druge vrste, vrste nestaju, njihovi virusi onda nemaju što nego skačekati na nas. I u raznim, nismo iskorijenili glad, pa onda u puno sela po svijetu, zemljama u razvoju se može bilo što jesti i tako. Znači, jako, jako imamo puno razloga za brigu da će ti trendovi čak i rasti što se tiče naše ugroženosti od virusa. I to onda moramo imati stanovništvo pripremljeno za takve mogućnosti i koje razumije da nam je cjepivo apsolutno najjeftinije, najefikasnije način obrane, najsigurnije. Dakle, to je jednostavno nevjerojatno koliko je to dobro i sigurno i efikasno rješenje kada se gleda što je opasnost i što je ugroza. U ovoj pandemiji možda ljudi ne doživljavaju to kao dovoljno ozbiljnu ugrozu, jer umiru stariji, bolesni ljudi u visokoj starosti. Međutim, to je samo jedan primjer pandemije koja je to sada takva. Sljedeća može biti da djecu opet napada. To sam vas baš pitala, počela je rasprava i u Hrvatskoj, između ostalog, trebali cijepiti djecu. Postoje nekakva istraživanja objavljena, dakle, da je to zapravo dobro da se to preporučuje. Što je vaš stav? I što bi preporučili zapravo hrvatskim građanima koji se, sami sebi postavljaju to pitanje? Da li da cijepim svoje djece? O djeci učimo u hodu, o svemu učimo u hodu u ovoj pandemiji i to je jedan isto problem u ovoj pandemiji sa
objašnjavanjem ljudima i povjerenjem u znanost. Naime, ljudi su do sada znanstveni proces njima je bio sakriven potpuno. Oni su, tek kad su znanstvenici prošli cijeli taj znanstveni proces, oni bi se usudili objaviti otkriće i onda bi ta otkriće u 99% slučajeva bila točna. I zato jer je tako namješten cijeli znanstveni proces da vam daje sigurnost od barem 99%, ako ne i veći postotak, da ste u pravu i vrlo rijetko će se nešto pokazati da ste u krivu. Međutim, sada ljudi uživo gledaju cijeli taj znanstveni proces kojeg inače ne vide, a to je da se krene sa 5-6 hipoteza, da se u hodu skupljaju podaci, da onda neke hipoteze se počinju činiti vjerojatnijima, druge manje vjerojatnima, ali onda sa više podataka morate odbaciti ipak tu hipotezu i neku drugu hipotezu morate prihvatiti i mijenjate neprekidno, kao što u nogometu mijenjate taktiku momčadi ovisno o rezultatu, je li vam golman dobio crveni karton ili ste zabili 1-0 i još dobili 11-1. Pa nećete znači stalno morate podešavati tokom pandemije, smo morali ovisno se... Dobro, s obzirom na dosadašnje spoznaje, ovo što znamo... E, i sada gledajte, ono što je, ono što smo do sada radili, prvo smo cijepili one najugroženije jer je to bilo najrazumnije, onda smo to počeli cijepiti ostatak stanovništva kako smo što više spriječili širenje virusa. Onda se sad pokazuje da se virus i dalje može širiti iako znatno manje ako su ljudi cijepljeni. Znači već i to je uspjeh da se on manje širi. Doćemo do toga da će se, a druga stvar, užasno važna stvar kod cijepiva je da štiti od onih najtežih oblika bolesti koje stvarno želimo da nam se zatrpaju bolnice i da ljudi umiru. Znači, nema nikakve sumnje u to da su cijepiva strahovito već sada pomogla. E sada se razmišlja o tome treba li protegnuti to na djecu, jer kod njih je očito rizik od bolesti jako malen. Međutim, nije zanemariv, nije nula. Imamo i tih kasnih posljedica o kojima još ne znamo dovoljno. Znači, opet učimo u hodu. Opet još uvijek ne znamo odgovoriti točno što se sve djetetu može dogoditi ako se ono zarazi, u kolikom točno postotku itd. Znači, to su još uvijek podaci koje prikupljamo. Otprilike sad već imamo nekih ideja i znamo da to nije zanemarivo, ali nije ni jako veliko. Međutim, cijepimo li djecu, tu je rizik još puno manji nego li od bolesti, a opet događa benefit. Znači, sigurno će benefit biti veći, ne toliko kao za stare ljude, ali opet će biti veći. Ali sada se postavlja pitanje, treba li uopće cijepiti djecu samo zato da se djecu štiti ili ih treba i cijepiti radi cijelog društva da postignemo nekakav nešto slično mogućnosti da smanjimo virusu mogućnost širenja. S druge strane imamo virus koji neprekidno u realnom vremenu mutira, na što sam ja još upozorio od samog početka pandemije, da će biti problem u tome što će on se sve brže širiti, problem će možda biti što će biti sve opasniji postajati, a na koncu da će i početi možda izbjegavati naš imunni odgovor. I sve se to događa u realnom vremenu i mi moramo znači i paziti što virus radi i prikupljati podatke o tome što mi radimo. I vjerujte mi, preporuka oko djece će biti. Neke zemlje već su uopće ne čekaju preporuke Svjetske zdravstvene organizacije. Svjetska zdravstvena organizacija mora dati preporuke temeljene na istraživanjima koja sad treba provesti, pa potvrditi u drugim zemljama, pa imati milijone ljudi. I tek kad se to sve onda prođe recenzije objavi, ćemo imati službene preporuke. Međutim, nekim državama je to puno čekati. Njihovi stručnjaci već sada otprilike vjeruju da imamo dovoljno rezultati, da ne treba u ovoj pandemiji ništa čekati, da se mora naviknuti na nesigurnosti i odluke donositi brzo i odlučno. I takve države su do sada imale i najbolje rezultate i one imaju najmanji broj umrlih. A znate, ono što ljudi možda ipak nisu svjesni je da broj umrlih po glavi stanovnika sada već se razlikuje po 100 puta među nekim državama. Znači, imate sad već država u Aziji koje imaju 100 puta manje umrlih po glavi stanovnika nego Hrvatska ili Europa. To su ogromne razlike, nisu male razlike. Za nas epidemiologije, to je vrlo, vrlo loše. I to bi trebali biti zapravo svima i pravi pokazatelji. S tim ćemo završiti. Hvala vam puno što ste bili naši gosti. Hvala vam na pozivu. Da. Vama, dragi gledatelji, hvala na pažnji.